Bok svima, ja sam Ivana, dobrodošli i ovu srijedu na moj YouTube kanal. Palo mi je na pamet da bi bilo jako zgodno da jedni drugima ovim videom dižemo vibraciju. Na šta mislim? Uvijek kad se osjećam loše, trudim se što prije razmišljati o stvarima koje me vesele. Dakle, onog časa kad primijetim da mi je raspoloženje iz bilo kojeg razloga palo, ja sam naučila samoj sebi reći, ok, stop, restart. Dakle, onako pucam prstom, pljesnem rukama, napravim ono bilo što će me prodrmati i počnem pažnju usmjeravati na nešto lijepo, na nešto što me veseli. Ja ću vam sada ispričati na ono od čega se ja osjećam dobro, a kasnije čekam zapravo od vas da mi kažete isto. Dakle, ja kad se osjećam loše, točno znam koju ću si pjesmu pustiti sa YouTube-a da plešem uz nju. Dakle, za mene je to pjesma Happy. Dakle, i ona kod mene uvijek pali i uvijek se od nje osjećam dobro. Ili si skuham finu kavu sa puno pjenice. Ili može to biti i kakao ili čaj. Ovisi o dobu, o dobu godine. Recimo, čaj si neću skuhati ljeti, ali zimi svakako hoću neki ono fini mirisni od šumskog voća. Pa uz to recimo nekakav keksić, da se na takav način razveselim. Točno znam koju ću prijateljicu nazvati da se osjećam bolje nakon razgovora s njom. Znam koju ću knjigu primiti u ruke i nešto iz te knjige pročitati. Još ako nisam u mogućnosti napraviti ništa od toga, izađem van i gledam u nebo i gledam oko sebe i gledam u prirodu i zahvaljujem se na svakom listu, na svakoj grani. Evo upravo sada gledam krasno drvo u mome vrtu. Dakle, zahvaljujem se na svemu onome što vidim oko sebe i na takav način odmah se osjećam bolje. Zanima me sada ovdje čuti vaše trikove, što vi radite da se osjećate bolje. Da svaki od vas napiše minimalno 3 stvari koje napravi, a da se od njih osjeća bolje. Jer vjerujte mi, svi oni koji će čitati vaše komentare će se osjećati bolje čim to čitaju, plus neke od vaših savjeta će oni uzeti u obzir, ne bi li se oni na takav način osjećali bolje. A to je tako važno da jedni drugima pomažemo na takve načine. Zašto ja ovo radim već toliko dugo koliko to radim? Zato što se ja osjećam dobro kada mislim da to nešto malo što ja radim ovdje nekom drugom pomaže da se osjeća bolje. I sigurna sam da će mnogi vaši komentari i mnoga vaša dobra volja ovdje učiniti puno nekih dobrih, lijepih stvari svima onima koji će to čitati. Jer znate, nema svako niti želju, niti potrebu, niti se usudi napisati komentar. Neko to jednostavno... To nije recimo nečiji stil, a mi koji smo malo odvažniji, jel, od drugih, onda na takav način damo nešto od sebe drugima. I zaista stvarno vam hvala svima što komentirate toliko puno ispod svih mojih videa i na takav način pomažete svima drugima, ali i jedni drugima u komentarima, to me strašno veseli. Eto, hvala vam puno što ste sa mnom bili i ovu srijedu, vidimo se i iduću i želim vam kao i uvijek spoznaju da je uvijek samo dobro ispred svih nas, jer je, naravno da je. Vidimo se, dragi moji. Dragi moji, ako vam se svidio ovaj video, stisnite like i dijelite ga onima koje volite. Pretplatite se i na moj kanal, to ne košta ništa naravno. I ajmo se družiti i na drugim društvenim mrežama, pronađite me i na Instagramu i na Facebooku, a i vidimo se ovdje svaku srijedu. Bok!